U prostorijama osnovne škole Kalesija danas je obavljen upis prvačića, odnosno novih učenika koji će od septembra zasjesti u školske klupe. Radost se nije mogla sakriti na njihovim licima, jer su sa svojim budućim učiteljima razgovarali te uradili testove, na osnovu kojih oni procjenjuju koliko djeca u stvari spremna kreću u školu. Evo za sada smo zadovoljni upisom kako teče ovaj dan. Upisali smo negdje oko 40 novih učenika i ono što je bitno reći je da su testovi zaista prilagođeni u ovom uzrastu učenika, znači pred polazak u školu. Uglavnom, ono što je neophodno za upis, znači ljekarsko uvjerenje, rodni list, i mi imamo upitnike za roditelje, znači jedan test za učenike kao i saglasnosti koje popunjavaju roditelji vezano za izbor stranog jezika, maternjeg jezika, znači i odabir vjeronauke ili religijske kulture. Suad Hasanović je učitelj koji je danas pokušao razgovarati sa budućim prvačićima, radeći s njima testove, ali postavljajući im pitalice. Kroz šalu kaže da ima tu budućih ljekara, ali i profesora. Ste isto pravilo, danas smo krenuli ovdje sa upisom učenika u prvi razred, znači oni svi školski obveznici koji su napunili već pune 6 godina života. I mogu reći da je odziv, evo kao što ste mogli zabilježiti vašom kamerom, da je odziv vrlo dobar i da ćemo imati onaj najvjerovatnije po nekoj našoj procjeni i sa podacima kojima raspolažemo negdje oko blizu 70 učenika upisanih u prvi razred. Nivo znanja ove djece je, ako ga poredimo sa znanjem djece iz prethodnih generacija, svakako veći, i to zahvaljujući predškolskom odgoju koji je na neki način u Kalesiji počeo da funkcioniše, jer ova sva djeca koja su danas došla na upis u prvi razred, oni su već zapravo obuhvaćeni ovim predškolskim odgojem, doduše na jednoj minimalnoj razini, na jednom užim obimu, zato što nema dovoljno uslova i što nema ustanove za predškolski odgoj u samoj Kalesiji. Ono što je novina u odnosu na ranije godine svakako je to da roditelji prilikom upisa djece biraju koji će strani jezik da uči njihovo dijete i biraju između vjeronauke ili religijske kulture. Zakonom o osnovnom obrazovanju djeca koja se mogu upisati u prvi razred sa 1. septembrom ove godine moraju imati 6 godina, a mogu i mlađi uzrasti, ali samo ako Ministarstvo obrazovanja za to da saglasnost. Jeste, zakon o osnovnom odgoju i obrazovanju je odredio, znači šta je sve potrebno, koji uslovi da budu ispunjeni da bi se dijete upisalo u prvi razred, tako da vi ste to već i rekli, znači za upis učenika je potrebno uvjerenje, odnosno izvod iz matične knjige rođenih i potvrda od nadležne ljekarske službe iz primarne zdravstvene zaštite, kako bi se utvrdilo da li je dijete zdravstveno sposobno za pohađanje redovne nastave. Mi smo evo kroz ove upitnike koje učenici popunjavaju i roditelji također odvojeno od njih došli do nekih podataka, to inače i praksa, da evidentiramo koliko ima djece koja imaju neku vrstu umanjene sposobnosti ili neku vrstu ometenosti, da to evidentiramo kako bi se moglo za tu djecu organizovati nastavu na nivou koji je u skladu sa njihovim sposobnostima. Dječje graje neće nedostajati kada je u pitanju centralna škola, odnosno osnovna škola Kalesija, jer će od septembra njih oko 70 zasjesti u klupe, kako bi od svojih učitelja prije svega naučili kako postati dobar čovjek, a zatim i ostalo što im je neophodno u obrazovnom sistemu.